To mi je najtežija stvar na hrvatskom jeziku. Polako. Jako je teško čuti razliku. Znam da ću uvijek imati naglasak i ima stvarno prekrasan zvuk. Bar da je to lako. Dobar dan svima i dobrodošli u naš kanal. Ja sam Sara, ja sam iz Kanade, a sad živim u Hrvatskoj i učim hrvatski jezik. Hi everyone, welcome to our channel. I'm Sarah, a Canadian living in Croatia, and today I'm going to share with you the hardest and easiest parts for me about learning the Croatian language. Kad sam ja došla u Hrvatsku prvi put, nisam znala ni jednu riječ, nisam znala reći bok, nisam znala ništa stvarno. Nemam nikakvih hrvatskih korijena, ali imam muža Hrvata sada i troje hrvatsko-kanadske djece, svi rođeni tu u Zagrebu. Hrvatski je težak jezik, definitivno, ali isto je lijepi jezik. Danas ću podijeliti šta su mi bili najtežije i najlakše stvari kad sam učila hrvatski. Prva stvar, rod. Hrvatski ima 3 roda. Ženski, muški i srednji. A to znači da morate promijeniti svaki predjev da bude slagali sa imenicom. Rod je malo komplicirano za nas, govornici engleskog jezika, jer morate uvijek otkriti rod imenice prije nego što govorite rečenicu. Na primjer, ja bih rekla, to je mekana jastuk. A onda tek kad ja kažem jastuk, ja vidim da to je muški rod i mekana bi trebalo biti mekan. Ali to tek poslije ja to vidim. To nije u meni i ja nemam taj osjećaj za svaku riječ kao da vi imate valjda. Tako da to je jako teško stvarno. Valjda će mi biti lakše jedan dan. Hoće li biti? Hoće. Druga stvar. Padeže. Hrvatski ima 7 padeža. Mate, mom is working. To mi je najtežija stvar na hrvatskom jeziku. Stvarno ja grešim sa padežima i to svaki dan. Skoro svake rečenica valjda. Kad ja govorim, kad pišem, kad čitam, stvarno moram uvijek razmisliti o padežima. Da jedna riječ može promijeniti 7 puta, ovisno kako to koristite. 7 puta. Evo, sad ću vam dati primjer. Moje ime je Sara, ali mi ćemo reći Sara bez H, jer na hrvatskom Sara je bez H. Nominativ, I'm Sarah, ja sam Sara. Vokativ, hey, Sarah, ej, Saro. Akuzativ, that's for Sarah, to je za Saru. Genitiv, I'm sitting beside Sarah, sjedim pored Sare. Dativ, give it to Sarah, daj to Sari. Lokativ, they're talking about Sarah. Pričaju o Sari. Instrumental, I'm going with Sarah. Idem sa Sarom. To je i dan danas moj najtežija stvar na hrvatskom jeziku. Ne znam, 7 puta. Treća stvar, dupla negacija. Na engleskom to mi nemamo. Samo kažete jedan put nešto na negativno. Na primjer, nemam ni jedan. I don't have not one. Na engleskom to nema smisla, ali na hrvatskom to je tako i kako to ide. Samo moram malo promijeniti u glavi moje mišljenje da budem mogla normalno staviti duplu negaciju. Četvrta stvar, teška slova. Ima i puno, ali najtežije su mi č i č. Samo od sebi nisu teške slove, ali jako je teško čuti razliku, jer jako su slični. Kad ja pišem, ponekad zezam, stavljam č kad mora biti č, a po meni to je isto. Samo znam uglavnom da mekani č ide na kraju i tvrdi č ide više na početku riječi. To je isto tako sa dž i dž. To su jako slične slove i to me isto muči. Kad ja čujem dž nešto, onda je li to d-z ili baš dž. Lako zbuniti koje. Zadnje slovo što mi je uvijek mučilo je sad mi je već bolje, jer stvarno sam jako puno vježbala, trudila sam se, ali još uvijek nije to 100%. Lj. To je nešto potpuno novo, potpuno drugačije nego isto što mi imamo na engleskom jeziku. Ja ću uvijek zvuči kao stranac, ali to mi je sasvim u redu. Stvarno ne mučim u tome, to mi nije cilj sad da ja zvučem kao da je hrvatski moj materni jezik, jer nije.
Ja već znam da ću uvijek imati naglasak i meni je čak bolje jer kad ljudi znaju odmah da ja nisam odavdje, onda će mi više oprostiti za moje greške kad pričam. Sljedeća stvar. Riječi sa puno prefiksa. Na engleskom prefiksi jako često promijeni riječi samo da bude značilo suprotno. Ali na hrvatskom ima neke riječi što su toliko slični od sredinog do kraja, ali na početku ima neki mali prefiks što totalno promijeni značenje riječi, ali potpuno promijeni. Na primjer, prolaziti, izlaziti, ulaziti, prilaziti, zalaziti, nalaziti, silaziti, dolaziti, prelaziti. To su 9 riječi što su tako slični, samo neki mali prefiks i onda riječ znači nešto potpuno drugačije. Evo, sad ćemo preći na najbolje stvari za hrvatski jezik. Prva stvar je svako slovo se čita i piše kako to zvuči. To je super stvar. Uopće ne morate razmisliti kako ćete to izgovoriti neki riječ, nego samo čitate slovo po slovo i gotovo. Ja to jako volim. Na engleskom ja mislim da ima oko 40 i više zvukova za 26 slova, a hrvatski ima 30 slova, onda ima 30 zvukova. To je prva liga. To mi je stvarno hvala. Bar da je to lako. Sljedeća stvar što je stvarno super na hrvatskom je poredak riječi. To je kreativno, fleksibilno, to je super. Kad govorite rečenicu, možete birati gdje ide koji riječ. Naravno da postoje neke pravile gdje bi trebali staviti svaki riječ u rečenici, ali ako ste u konverzaciji, ako niste u nekoj formalnoj situaciji, onda slobodno možete se mijenjati poredak riječi. Na primjer, Grandma is giving me pie. To je to više manje na engleskom. Ne možete reći toliko drugačije nego to. Na hrvatskom. Baka daje meni pitu. Baka meni daje pitu. Baka meni pitu daje. Baka daje pitu meni. Meni baka daje pitu. Meni baka pitu daje. Meni pitu daje baka. Why are you talking like that? Why am I talking like that? I'm just trying to show people what the good things are about creation. To je jako kreativno, jako fleksibilno, ja to jako volim. Sljedeća stvar su zamjenice. Ne morate uopće koristiti ako ne želite. Na engleskom morate, baš morate. Na hrvatskom možete samo reći idem u dućan. I to znači da ja idem u dućan, jer idem to znači. Na engleskom ne mogu samo reći go to the store. To zvuči čudno. Nikoga neće znati tko ide u dućan. I to je super stvar za hrvatski. Ne morate koristiti ako ne želite. Ako želite, slobodno koristite koliko god hoćete. Sljedeća stvar. Višejezičnost. Ako već znate hrvatski, onda automatski znate i bosanski, srpski, crnogorski, a to znači da automatsko znate 4 jezika. Besplatno, bez truda, bez stresa. Čarobno. Čarobno. Možete čak staviti na životopis da znate toliko jezika. Isto kad putovate negdje, okolo, već znate jezik i ne morate ništa pripremiti se, već možete pričati sa ljudima tamo. Genijalno. I zadnja stvar, zvuk jezika. Hrvatski ima stvarno prekrasan zvuk. Kad ja čujem kako ljudi pričaju oko meni, to je kao pjesmica. Pogotovo sad kad ja čujem kako moje 3 djece pričaju hrvatski, to mi srce topi. Pogotovo kad ja ih pitam gdje su rođeni i kažu u Zabregu umjesto Zagreb. To mi je preslatko. Tako da Hrvati, vi imate prekrasan jezik, jako je težak, ali isto jako lijepi i jako sam sretna da ja učim hrvatski. Naravno da imam još puno učiti jer još uvijek imam 1000 grešaka. Bitno da ja mogu komunicirati normalno i da ljudi mogu me razumjeti. A mislim da to je cilj kad učite jezik, da ljudi mogu vas razumjeti i vi možete njima razumjeti isto. Da možete lijepo komunicirati, a ja mislim da to je cilj kad učite jezik, a ne da govorite točno, da nemate greške, da je to nešto iz knjige. Jel tako? Polako. Svaki dan pomalo.
To je to za sada. To su mi bili 5 najtežije i 5 najlakše i najbolje stvari za hrvatski jezik. Hvala vam puno da ste gledali. Nadam se da vam se svidio video i ako hoćete subscribe, pišite komentar dolje šta mislite. Ako imate neki savjet za mene da budem bolje, rado to prihvaćam, tako da voljela bi čuti od vas svi. Doviđenja, bok!